Stvari upravo postaju maksimalno ozbiljne zato jer je hakirana još jedna mjenjačnica, jedna od najpopularnijih u svijetu i ova je u top 15. Vraćamo se za 9 sekundi. Pozdrav svima! Ako pratite kriptovalute i kripto teme da postanete subscriber ovog kanala, pravo je vrijeme, želim vam dobrodošlicu. Ako ste stari gledatelj, ako ste ovdje već duže, onda poziv, stavite jedan jedini like i tako ćete podržati i ovaj video i razvoj ovog kanala. Večeras u 8 sati, mala napomena, vidimo se u live streamu koji mogu gledati samo članovi kanala, tako da ako još niste član, pridružite nam se i u tom dijelu kanala. I naravno, sutra je petak, od podne imamo veliki live stream koji će trajati čak 12 sati. Krećemo u podne i završavamo u ponoć, tako da bit će i sutra zanimljivo. Idemo sada na temu, idemo na CoinMarketCap, idemo pogledati listu mjenjačnica, ko je prvi trenutno, naravno Binance, pa imamo Coinbase, pa imamo Kraken, pa Bybit, pa OKX i tako dalje. Ovdje možete vidjeti listu, kao što ovdje kad kliknete na CoinMarketCapu na kriptovalute, po MarketCapu Bitcoin je prvi, pa Ethereum i tako dalje i tako dalje, sve vi to već sve znate, međutim ovdje kad kliknemo na mjenjačnice možemo vidjeti trenutno kakav je omjer snaga ovdje. I ovdje kad scrollamo u top 15, na 15. mjestu nalazi se HTX, mjenjačnica HTX. Oni su nedavno imali rebranding, zvali su se Huobi. Justin Sun, vjerojatno vam je poznata cijela ta priča, pa evo, izašla je vijest, imali su napad, lagano i oni. Još jedan u nizu, imali su oni i nedavno jedan napad. Evo, ovaj puta im je ukradeno 13 milijuna i 600 tisuća dolara. 13 milijuna i 600 tisuća dolara svakodnevno padaju mjenjačnice, propadaju mjenjačnice, upadaju u probleme i mi iz početka uvijek moramo ponavljati priču iz početka koliko je opasno držati svoje kriptovalute na mjenjačnicama. Evo možda ovaj pad, jer do sad su ljudi razmišljali, to su neke male, nisu to neke popularne. Evo ga, mjenjačnice iz top 15. Što će biti kad se to dogodi vašoj mjenjačnici? Mjenjačnici iz top 5. Najvećoj svjetskoj mjenjačnici, drugoj po snazi i tako dalje. Svi su izloženi i nemojte onda kriviti njih, bit ćete krivi vi koji ste njima davali povjerenje i išli ste na onu trust me bro, nećemo mi ništa izgubiti. Ljudi, vidimo se večeras u 8 sati u live streamu za članove. Veliki pozdrav!